Merhaba đaci, ovo je vaš prvi test kojeg je uradilo 22 učenika iz sva tri razreda. Ovo je najveći rezultat, 90%, 64 boda od 71, to je vjerojatno onaj Veda Smajnšte dao mito, profesor pametan dečko. Ovdje su vam odgovorena pitanja, znači kako ste odgovorili, koja pitanja imaju veći odgovor, koja manje, evo vidite 24. pitanje, to vam je izgleda bilo najteže pitanje. I dole su prvo, drugo, treće, četvrto, peto, šesto, mjesto, odnosno jedan učenik je odgovorio između 90 i 100, znači mito. Salman Hukić, niko na trećem mjestu, ne znam ko je ovaj dečko ovde. Dvojica su odgovorili između 50 i 59 i tako dalje i tako dalje. To otprilike je ta obična statistika koju sam htio, eto, malo da vidim i da analiziram ovaj vaš prvi probni test. Selam aleikum.